Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o, znači nekako sam nazvala temu Narcisi naši svakdanji, ali zapravo radi se o paradoksu ljubavi, znači ljubav, narcisi i paradoks, jel te pozicije. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam što ste pretplaćeni na moj kanal. Hvala vam ako me pratite na platformi Patreon, znači tamo imate različite benefite ovisno o razini članstva. I također vam hvala što ste uključeni u moje edukacije, uskoro nastavljamo, pripremam i neke kraće forme, tako da stay tuned i hvala vam svima koji radite sa mnom. Znači, idemo danas malo razgovarati o ljubavi, narcisima, znači ti neki narcisi koji, na koje smo nekako osuđeni i taj neki paradoks ljubavi do kog zapravo dođemo i koji osvijestimo, jel, kroz te odnose. O čemu se tu radi? Znači, govorili smo o zlu, govorili smo o savjesti i zapravo šta je suština? Ljubav je umotana u savjest. Znači, ljubav je najčistiji oblik savjesti. Bez savjesti ne postoji ljubav. Odnosno, šta to znači? Mi, ako nemamo savjest, mi zapravo nemamo sposobnost ljubavi. Jer savjest je zapravo taj neki osjećaj odgovor. Znači, savjest je prije svega svijest o povezanosti svih živih bića, svega. Jel, savjest je na nekoj višoj razini svijest da je sve jedno. Jel, da što radimo sebi, radimo, da što radimo drugima, zapravo radimo sebi. Znači, to je savjest. I savjest je taj osjećaj odgovornosti prema onima koje volimo. Međutim, ako savjest nama osvijesti da je sve jedno i da smo svi jedno, onda je to taj osjećaj odgovornosti prema svemu, prema cijelom svijetu, prema prirodi, razumijete? Međutim, mi ako u odnosu, mi ako izostavimo savjest, znači ako ne postoji savjest, nama odnos se svodi na želju za posjedovanje. I to je sve, samo nije ljubav. Međutim, vi kada gledate, mislim da svi ovdje imamo izravno ili neizravno iskustvo sa ljudima u cluster bio. Vi kada gledate odnose s njima, vi zapravo mislim da ćete ih prije okarakterizirati kao želju za posjedovanje nego kao zapravo ljubav. To je ono što u biti pogoni ove ljude. Jel? I zato, i to je isto svojevrsni paradoks. Znači, sve dok je po njihovo, jel? Znači ako ste u odnosu s nekim iz klaster bija, sve dok je po njihovom, ti odnosi čak znaju biti vrlo, vrlo funkcionalni. Međutim, onog trenutka kada vi malo, jel, zanišete taj brod, jel, onog trenutka kada vi zapravo ne dopuštate da vas se doslovce posjeduje, bilo manipulacijom, bilo ograničenjima koje nisu opravdane i slično, tu dolazi do problema, jeli, sa tim ljudima. I onda pitanje je, znači, mi onda imamo zapravo, tu se, ako dalje zapravo idemo ovim razmišljanjem, tu se otvaraju zapravo ne tako jednostavna pitanja. Jer pazite, ako nema savjesti, onda nema ljubavi. Nema mogućnosti za ljubav. To je kao da kažete da, to je kao recimo kada osoba je slijepa, ta osoba ne može vidjeti, ta osoba ne zna boje. Znači, to je jedno objektivno ograničenje koje nije zanemarivo. Odabir savjesti je odabir ljubavi. I onda kada vi postupate iz savjesti, vi ste svjesni, jel,
povezanosti svih. I imate i sami ste taj osjećaj dužnosti prema onima koje volimo. I onda, šta se događa kada mi volimo one koji nemaju savjest? Kužite koji je to, kužite koliko je to ozbiljna duhovna dilema. Jer kažu da je umijeće ljubavi je voljeti one koje je nemoguće voljeti. I sad, nemojte me izvlačiti iz konteksta, ja tu ne proklamiram da trebamo voljeti one koji su u klaster B. Znači, ne govorim ni pro ni kontra. Znači, ja otvaram jednu, po meni, jako zanimljivu i bitnu debatu. Znači, ako je vrhunac ljubavi voljeti one koje je nemoguće voljeti, onda je pitanje je li ljubav prema narcisima opravdana i što s nju, i zapravo to čak možda i nije pitanje, ljubav je uvijek odgovor, jel? Međutim, što s tom ljubavi? Razumijete, jer paradoks tu biva, mi ako volimo osobe koji su u klaster B-u, a volimo i sebe, volimo i svijet, što s tom ljubavi ako znamo da u kontekstu klaster B-a mi možemo očekivati samo destrukciju? Razumijete? Je li ljubav prema ljudima u klaster B-u zapravo ta ljubav koja boli, jel? I to su zapravo, i to su velike moralne dvojbe. Znači, tu govorimo, znači, kada su vama roditelji u klaster B-u, kada su to ljudi s kojima jako teško možete prekinuti kontakt, jako često i ne želite prekinuti kontakt, međutim, vi stvarno doživljavate ljubav koja u istinu boli. Znači, šta napraviti s tim? Ono što je, međutim, tu bitno za nekako spomenuti. Znate, ja uvijek kažem, ljubav nikad nije problem. I nije problem ako vi volite osobu iz klaster B-a. Jako često ljudi stvarno imaju nekako taj problem da naprosto se ljute na sebe same zato što vole osobu iz klaster B-a. Ja nekako sam sklona reći, nije problem ako vi volite tu osobu. Jedino je bitno da sebe volite više. Znači, hajmo odatle krenuti i možda je prava veličina u tome da iako mi imamo u sebi tu ljubav koja objektivno boli, jel? To nije učinilo da ljubav u nama nestane. Znači, to nas nije učinilo razočaranim, ogorčenim i to nije u nama izgubilo vjeru, jel? U svijet, u dobro. Moguće da je bitno poljuljalo. To je nesporno i ljudima se u istinu poljulja, jel, vjera. Međutim, možda je to prava kušnja ljubavi i možda je to prava kušnja zapravo i osobne savjesti i osobnog morala. I možda je istinska veličina, istinska, čak usudim se reći, katarza, osvijestiti da unatoč svemu ljubav u nama biva neoskvrnuta. I možda, samo možda, je to istinska pobjeda, jel, dobra nad zlom. I onda u tom smislu možemo slobodno reći, jel, čuvajte ljubav u sebi, jer naši su jači. Ljubav dokazuje da su naši jači. Samo ljubav, neka vas ljubav uvijek vodi. Hvala vam na ovom vremenu, hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam
što ste tu i što me pratite, da pače iskomentirajte, eventualno podijelite neko svoje mišljenje, svoje iskustva. Hvala vam što me podržavate, bilo donacijama, bilo super zahvalama, mali gumb dolje desno. Hvala ako me pratite na platformi Patreon i hvala vam ako radite sa mnom, znači bilo kroz edukacije, bilo individualnim radom jedan na jedan. A do sljedećeg razgovora, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!